Drago mi je da je tako. Današnja primopredaja, odnosno donacija, je zahvaljujući našim prijateljima i našim donatorima. To je tvrtka Marina Ibakom iz Banjola. Tu su vlasnici, gospodin priča samo talijanski, pa možemo poslije i na talijanskom slobodno neku izjavu. Kad se gospođa javila nama u bolnicu sa ciljem da bi htjela donirati nešto za ovu županiju, za ovu bolnicu, evo mi smo promišljali šta bi nam bilo možda potrebno i šta bi nam bilo korisno, odnosno dobro za nas, za osoblje koje ovdje radi, a naravno i za pacijente koji se ovdje liječe. I onda smo se nekako dogovorili, što su oni svakako podržali, da idemo u nabavku ovdje prisutnih kolica.